Ideja je da shvatiš samoprihvaćanje. E sad, to je zapravo bezuvjetna univerzalna ljubav. Znači, u drugoj čakri smo imali ti si ok, iako se baš tobom ne slažem. U četvrtoj čakri je to generalizirano. Znači, svi su ljudi na svoj način ok. Svi su tu sa svrhom i razlogom. I naši komadići slagalice, ja sam jedan komadić slagalice kreacije, ti si jedan komadić slagalice, se savršeno uklapaju takvi kakvi jesu. Svi su ok, takvi kakvi jesu. Naravno, to polazi od toga što shvaćaš da si ti ok takav kakav jesi. Sve polazi od nas. Znači, samo prihvaćanje. I to ne znači, ja sam najpametniji, ja nemam mana, svi drugi su ovo. Ne. To znači da prihvaćaš i vlastite nedostatke. I ne ljutiš se na njih. Prepoznaš ih i pokušaš ih popraviti. Jednako tako i drugi. Imaju pravo na svoje pogreške. Imaju pravo. Ne moramo se mi slagati da bi se voljeli. Ali pazite, ovo voljeli ne znači da ćemo se grliti, ljubiti i onda otići u mračnu uličicu. Voljeti znači, bezuvjetna ljubav je zapravo bezuvjetno prihvaćanje. To je ljubav u ovom kontekstu. To je zapravo skroz druga riječ. Prvo što kažeš ljubav, ljudi se sjete ono, a ovo smo ja i moja draga. Da, ok, to je pa neka niža ljubav ovaj sa druge čakre. Ali ova sa četvrte čakre je univerzalna. I primijetite jednu stvar. Imamo 7 čakri. 3 su gore, 3 su dole, a u sredini je četvrta. Srce je vaš portal između donjih i gornjih čakri. Sad ćete vidjeti, znači ovo donje su povezane sa našim bivanjem u materijalnom svijetu. Ja imam pravo na postojanje, ja imam pravo na osjećanje, prihvaćam druge ljude.